Dobar dan svima, ja sam Marin Račić, arhitekt iz Rijeke i potpredsjednik stranke Centar. Pozvali bi ministarstvo i ministra Horvata kao i Središnji državni ured za obnovu da povuče tipske projekte drvenih kuća. Razlog je zašto su one, najblaže rečeno, loše. Znači, standard projektiranja koji je tu primijenjen je na razini mobilne kućice u kampu, a ne jedne obiteljske kuće u kojoj bi roditelji trebali odgajati svoju djecu. Površine prostorija su premalene, upravni prostori se preklapaju, znači otvorite vrata, vrata udaraju u komade namještaja, jednostavno je premalo prostora i rađeno je po standardima koji kod nas uopće ne vrijede. Ako pogledate recimo pravilnik POS-a, koji je u biti, ajmo reći, za socijalnu stanogradnju, ono što je predviđeno u ovim tipskim kućama je lošije od toga. Sobe su manje i jednostavno nešto što odgovara nekakvom malenom stanu ne odgovara kući. Kuće su inače uvijek malo i veće. Također nas brine jedna jako zanimljiva činjenica da su kolege sa arhitektonskog fakulteta prije godinu dana izradile nekoliko projekata tipskih kuća raznih veličina. To su sve vrhunski projektanti i ti projekti su mogli vrlo lako biti realizirani, međutim nisu, nego je Središnji državni ured izradu projekta povjerio inženjeru građevinarstva. Znači, kolegi kojim to praktički nije ni struka. Tako da svakako, evo, pozivamo da se ti projekti revidiraju. Vremena je prošlo puno, ali još par tjedana vjerujem da ne bi ništa značilo, a da ipak ljudi kojima se te kuće sagrade žive u kvalitetnim prostorima sa svojim obiteljima i da jednostavno uživaju u njima, a ne da žive kao da su u nekom kampu.